Na more? Nećemo prvo do Petrinje još A jedno. javila se Petrinja. Mislim da imamo sliku. Evo naša kolegica Zrinka Grancarić iz informativnog tima, ali jutros uz nas. Veselimo se vidjeti. Voljeli bi u ljepšim okolnostima, ali što je tu je. I dalje govorimo o humanitarnim akcijama na području Petrinje, Siska i Gline. Dobro jutro, Zrinka. Dobro jutro, Zrinka. Već smo imali tu temu pomoći ronilaca Petrinji iz zagrebačke perspektive. Sada kako i što se točno događa u Petrinji? Pa ja mislim, Davore, da ste ti zapravo sasvim dobro rekao. Mi smo i dalje u moru. Malo smo ovdje na kontinentu, ali smo vezani uz more. Sad neki će reći pa zima, pa ronjenje, pa kako, pa jedno pravo, dobro neoprensko odijelo i nema straha. U ostalom profesionalni ronioci moraju raditi i u ovim zimskim mjesecima, bez obzira što su temperature mora jako niske. No naravno, nismo u moru, mi smo debele na kopnu, mi smo na Petrinji, ali se družimo sa roniocima. S njima ćemo uroniti u jedno more dobrote koje su oni pokazali ovih prethodnih 3 tjedna ovdje na ovome području. Sa mnom Andreja Vedrina, dobro vam jutro. Dobro jutro i vama, lijepi pozdrav svim gledateljima HRT-a. Pa evo, ronioci su došli na debelo kopno. Ima li možda ovdje nekih lokacija za ronjenje, slučajno? Pa evo, ovdje nema lokacija i nažalost ne nalazimo se ovaj put pod morem i u ekološkim akcijama, nego u ovom katastrofalnom potresu. Naime, ovdje smo u sabirnom centru Petrinji i evo, izuzetno me raduje, srce mi je ogromno. Udružili su se ronioci iz cijele Hrvatske, iz regije Slovenije, Bosne i Hercegovine, Italije, Njemačke u jednu veliku grupu ronioca za Banovinu i evo, nalazimo se već 20. dan ovdje na terenu, dakle u organizaciji ronilačkog kluba Hrvinem Adriatic i ronilačkog kluba Roniti se mora. Postavljena su 3 sabirna centra na Jankomiru u Zagrebu, u Glini i u Petrinji. Dakle, do sada smo prevezli već 300 tona robe, od toga odjeće, obuće, hrane, građevinskog materijala, zbrinuli jako veliki broj obitelji. Dakle, više od 30-ak kamp kućica, kontejnera, sanirali krovove, popravljali kuće i ovdje iz našeg sabirnog centra u samoj Petrinji, dakle, roba se distribuira direktno obiteljima na njihove adrese i voljela bi svakako istaknuti da veliku podršku ovoj akciji, humanitarnoj akciji Ronioca za Banovinu pružio je i grad Zagreb, jer mi smo inače i članovi volonteri specijalističke ronilačke postrojbe za spašavanje iz vode pri Uredu za upravljanje u hitnim situacijama grada Zagreba i također veliko hvala udrugama koje su proizašle iz Domovinskog rata, koji su također pružili veliku podršku i ovdje su s nama na terenu, evo već 20. dan za redom. Dobro, da malo pogledamo vašu bazu. Dakle, ovdje desno od mene je lokacija, tamo su kreveti, tamo su grijelice, tamo ima nešto građevinskog materijala, ovdje je odjeća, ovdje je pomoć koja je došla sad iz Austrije, iz Italije, ili tako je paketi koje vidimo tu lijevo? Tako je, stigle iz Italije i iz Njemačke, sad smo sortirali tu robu, odjeću, jedan dio se šalje i za Crveni križ Zagreb, tu imamo različite potrepštine, u ovoj drugoj fazi potrebne su nam grijalice, deke, građevinski materijal, sad dolazi saniranje krovova, kuća i tako dalje, tako da to je ono nešto što nam u ovom trenutku je neophodno. Naravno, hrana je potrebna uvijek, higijenske potrepštine su potrebne uvijek, to je roba koja se svakodnevno troši. Ne sumnjamo u dobre namjere, ali čisto jedan naputak. Ja sam sada vidjela u ovom velikom skladištu vaše gdje je odjeća. Štikle nam ne trebaju. Japanka isto tako baš nisu nešto nužne pretjerano. Badići nam ne trebaju i tako dalje, kratke haljinice. Dobro, ljudi pošalju svašta, da li slučajno, da li namjerno, to je sad nebitno, iako evo sreća, to je doista jedan mali dio koji su neki ljudi poslali vjerojatno u dobroj namjeri, ali ljudi ne trebaju štikle, haljine, badići i takve stvari. Jako je hladno zapravo na cijelom ovom području već cijeli tjedan, temperature su jako niske, vi ste tu na terenu. Što biste rekli, koliko ima još nekako ljudi vašom nekom slobodnom procjenom koji u ovom trenutku i dalje su na apsolutnoj hladnoći i nezbrinuti? Pa gledajte, većina ljudi je sad već zbrinuta putem kamp kućica, kontejnera, međutim potrebni su im kablovi, grijalice, deke, da oni i zagriju taj manji prostor, ali mislim da trenutno u ovom momentu nemamo nekih dojava da neko još uvijek spava u drvarni, u plasteniku, ko što je to bilo na samom početku gdje smo zatekli ljude u kakvim uvjetima su spavali i boravili. To nam je drago čuti, isto tako informacija koja je došla zapravo iz vlade da ljudi ne trebaju brinuti za račune za grijanje, da se slobodno zagriju koliko god im je potrebno i da neće morati plaćati te račune. To je naravno isto tako važna informacija. Osobno,
Što vas je najviše dotaklo ovih dana na ovom području? Pa gledajte, s vremenom mi smo se svi povezali s određenim obiteljima koje posjećujemo svaki dan. Trenutak kad smo došli ovdje, to je bio dan nakon potresa, kad vidite ljude koji spavaju u plasteniku sa dvoje male djece, ljudi koji spavaju u drvarni i koji kažu ma ne treba nama ništa, dajte vidite kako su naši susjedi. Da li je susjedima nešto potrebnije, a njima je potrebno sve. To su stvarno nekakve situacije gdje vam se doista srce kida i zato nam je trenutno srce ogromno s obzirom na broj ljudi koji se uključuju, što smo takve obitelji zbrinuli, što su sad na toplom i kad dođete kod njih nakon 2 tjedna, kad vidite da su ugrijani, da ta djeca imaju potrepštine, imaju odjeće, imaju hranu i u toplom su, srce nam je ogromno. Hvala vam puno, samo nastavite tako. Nama je srce ogromno kada vidimo ljude poput vas i hvala vam što ste nas primili ovdje u vašoj bazi. Želim vam vrlo skoro da ponovno budete u svom nekom redovitom ritmu, a to znači puno ronjenja i plavih dubina i nekih ljepših druženja nego što su možda ova. Hvala vam lijepa. Hvala vama na dolasku. Evo, to je bilo naše javljanje iz Petrinje. Mi naravno ekipa Hrvatske radiotelevizije, informativnog programa, kao i svih ovih prethodnih dana, ostajemo cijeloga dana na terenu. Pratite sve informacije u našim vijestima tijekom dana. Zrinka, hvala ti lijepa. Sad ćeš obući i kapu, jer temperature to zahtijevaju. Kapa je u auto, ali rekla sam kao pa ono da mi frizuru ne poremeti, čisto žensko. Kad već ne mogu štikle, nego sam u dobrim poštenim bucama, pa onda barem da je frizura na mjestu. Šalimo se. Evo, hvala ti lijepa i dobro je da imamo ovakvih javljanja, punih optimizma. U moru tuge, u moru problema, pomoć i suradnja i solidarnost ljudi može nam dati nekako bolju perspektivu i pogled u budućnost.